Naime, u Rijeci je jedno poznato lice koje volontira već punih 20 godina. Riječ je o jednom umjetniku, rokeru, piscu, književniku, kritičaru. On je svoj prihod od prodaje svoje knjige darovao upravo potrebitima. Više ćete doznati u našem sljedećem prilogu. Riječ je o riječkim rock himnama i Zoranu Žmiriću. Koncem proljeća u jednoj riječkoj knjižari održana je književna večer riječkih autora s plemenitim ciljem. Prihod od prodaje knjige Zorana Žmirića, riječke rock himne, doniran je za potrebe riječke socijalne samoposluge. Ovo nije prvi humanitarni potez ovog riječkog umjetnika koji već punih 20 godina trudi se participirati u društvu pomažući onima kojima je pomoć potrebna. Radio sam svega i svačega, bilo je tu, čak sam jednom prilikom i sa grupom prijatelja ofarbao riječku psihijatriju. To je bilo izvrsno iskustvo. Znači, u jednom trenutku u životu sam shvatio da je čovjek više stvoren za više od onoga što inače radi, to je spavanje, odlasci na posao i prehranjivanje. U tom trenutku, kako je knjiga bila friška i još uvijek je postojao interes ljudi da je kupi, palo mi je na pamet jednostavno da tu večer, znači kada se dođu ljudi s novcima i budu htjeli kupiti knjigu, da ja jednostavno to prepustim socijalnoj samoposluzi. S obzirom da socijalna samoposluga skrbi o ljudima na margini društva, odnosno onima koji su socijalno ugroženi, kakva su vaše iskustva u tom volontiranju? Ja sam u socijalnoj samoposluzi aktivan kao volonter zadnjih godinu dana. Svaki četvrtak sam tamo, odabrao sam si jedan dan kada me ništa ne može omesti, kada sam posvećen samo tome. Izvrsno iskustva, a do te mjere da možda ljudi neće mi shvatiti kada kažem da sam ja zahvalan njima što mi daju uopće priliku da tamo dođem i da s njima razgovaram. Ja radim kao savjetnik, dosta ljudi se vraća nazad samo na razgovore, iako je inicijalno mi tamo radimo na način da dijelimo hranu koja se prikuplja u centrima, za što je postojala kampanja od ljeta, to su ljudi sigurno poznati. Ja vodim razgovore s ljudima, preispitujem ih koji su njihovi životni problemi, kanaliziram te probleme prema drugim volonterima koji se mogu profesionalno baviti njihovim problemima. Evo prema vašem iskustvu, a prema nekakvim predrasudama koje vladaju u društvu da su beskućnici, obično pijanice, da su ljudi na marginama društva sami krivi za svoju situaciju. Koliko su takvi razgovori, ali i taj volonterski angažman bitni za resocijalizaciju i povratak pojedinca u društvo? I je li još uvijek iz vaše perspektive vladaju te predrasude? Da, predrasude su duboko ukorijenjene u ovom društvu, upravo na način kako ste i vi rekli. Resocijalizacija tog dijela ljudi je apsolutno nužna. Međutim, osim toga, mislim da postoji još jedna nužnija stvar koja se često zaboravlja. Siromaštvo nije izbor. Siromaštvo mi nećemo moći riješiti. Siromaštvo je bilo od uvijek. Otkad je civilizacije bilo i siromašnih ljudi. Veći problem po meni od siromaštva je društvo koje misli da ne može ništa po tom pitanju napraviti. Uvijek smo skloni kazati to bi trebalo netko s više novaca, to bi trebalo netko drugi rješavati, to bi trebala država, to bi trebali nekakve međunarodne fundacije i tako dalje. Međutim, od toga nema koristi. A ako mi sami ne možemo osvijestiti da mi možemo sami pomoći ljudima i tako možda biti drugima inspirativni da i oni krenu, onda mislim da je to zapravo veći, kažem opet, problem nego samo siromaštvo. Ono što ja osobno držim da je glavni leitmotiv ljudi koji pomažu, a to se s vremenom svi uvjere, da je prava radost pomaganja onda kada čovjek pomaže od onoga što nema, ne od svoga viška, nego od svoga manjka. Znači, kad ti s čovjekom podijeliš, recimo, svoj ručak, a ne da mu daješ otpadke koje nisi mogu pojesti. To je, znači, poanta pomaganja ljudima kojima to zapravo zaista treba. Evo, možda na kraju da pozovemo gledatelje, sve one koji žele taj dio svog ručka podijeliti s drugim, odnosno ako kupe 2 litre ulja da jedno možda daruju potrebitima, kada i gdje to mogu donijeti u socijalnu samoposlugu? Socijalna samoposluga radi prva 4 dana u tjednu. Znači, ponedjeljak, utorak i srijeda radimo ujutro od 9 do 12 i četvrtkom radimo poslijepodne od 5 do 8. Na Brajdi 7 svratite, prođite, tamo su svi kontakti, možete nam se javiti na Facebook grupi Socijalna samoposluga i eto, 1 litra ulja potraje dosta dugo, a košta par kuna,
možete pomoći više nego mislite. Evo, gospodine Žmirić, na kraju, s obzirom da ćete jednu knjigu darovati našim gledateljima, riječke rock himne, Rijeka je prepoznata kao rock grad, vi sami ste glazbenik i svirate u kultnim riječkim bendovima. Što se krije iza korica ove knjige? Priča o nastanku, po mom izboru, najboljih 60 pjesama koje su nastale na riječkoj glazbenoj sceni posljednjih 30 godina. Evo, nadam se, kogod bio taj koji će dobiti knjigu da će uživati u njoj.